Knina. Kline gradu pokraj Krke vode, ti si simbol Hrvatske slobode. Na 1995. godina, 8. mjeseca 3. dana, na uzbuni sva hrvatska vlada. Franjo Tuđman naređenje daje, da od sutra krajina nestaje. Naređujem, zapovjedam svima, da od sutra nestaje krajina. Generali na noge se dižu i Tuđmanu na vjernost prisižu. Zvršit ćemo sve naredbe vaše i vratiti ono što je naše. Naređujem i govorim svima, glavni bit će Ante Gotovina. Generali strategiju grade, na Knin idu sad 2 brigade. Gori dimi Dinara planina, za 3 sata u centru su Knina. Gori dimi, a nebo se para, Tuđman zove, Ante odgovara. Po glavaru iz Knina vam javljam, po glavaru iz Knina vam javljam, na tvrđavi javar jako stavljam. Cijeli svijet izvješćujem odavde, u Kninu su hrvatske brigade. Oj krajino budućnosti crna, sad si manja od makova zrna. 5 godina Hrvatska čekala, da bi ovu zoru dočekala. Sveti Ante, zaštitniče Knina, zaštitnik si i moga Nadina. Sveti Ante, ne daj nikad više, povijest svaka da nam se zapiše. I na kraju poruku bi dao, na jedinstvo Hrvatske